okviru ovih izmjena jasno definirali što znači javnopravno tijelo koje je dužno osigurati provedbu ovoga zakona, pogotovo u ovom dijelu koji je aktualan proteklih nekoliko dana, to je obveza predočenja ovlaštenoj osobi dokaza o testiranju, preboljenju ili cijepljenju. Tako da smo kroz pojam javnopravna tijela obuhvatili zakonodavno, izvršno i sudbeno tijelo, tijelo državne uprave, drugo državno tijelo, tijelo jedinice lokalne samouprave, pravne osobe koje imaju javne ovlasti i pravne osobe koje obavljaju javnu službu. Također smo definirali odgovornu osobu u tim javnopravnim tijelima, sve u cilju zapravo da te odgovorne osobe budu nadležne i odgovorne za provedbu odredaba ovoga zakona, prije svega ove sigurnosne mjere koje se dodaje u odredbe ovoga zakona. To je sigurnosna mjera, kao što sam i rekao, obveza predočenja ovlaštenoj osobi dokaza o cijepljenju, testiranju ili preboljenju zarazne bolesti. Također smo predvidjeli i sankcije za odgovorne osobe koje ne poštuju odredbe ovoga zakona, dakle novčane kazne u iznosu od 30 do 50 000 kuna, i vjerujem evo da ćemo i nakon ovoga istupa ministra Beroša, dakle, potaknuti i čelnike tijela i sve odgovorne osobe u svim tijelima državne uprave da poštuju odluke stožera, da poštuju odredbe zakona, i zapravo smo svi u ovoj, zajedno u ovoj borbi da ova pandemija što prije prođe, a naravno da što manje bude zaraženih i naravno što manje umre. Eto, toliko od mene.